Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV Split. Sve je spremno za 7. Ultra Europe Music Festival koji se nakon 6 godina s poljudskog stadiona preselio u Park Mladeži. Prva festivalska večer započinje u petak, a evo što kažu organizatori. Bez obzira na promjenu lokacije, ove godine nas očekuje najbolja i najveća ultra do sad. Tako barem tvrde organizatori. Ove godine Ultra Europe slavi 7 godina. Mislim da ultra nikad veći, nikad bolji. Tu smo na Park Mladeži, naš novi dom, do 2023. godine. Jako sam sretan i ponosan da smo uspjeli u vrlo kratkom roku pripremiti ovu lokaciju i jako sam uzbuđen da vidim dojmovi ljudi kad dođu prvi put tu doživiti i iskusiti Ultra Europe na Park Mladeži. Već sada mogu potvrditi da smo nikad više ulaznica prodali za Ultra u zadnjih 7 godina. Rasprodali smo VIP 5 dana prije festivala i VVIP. Nismo to nikad uspjeli napraviti u prijašnje godine, tako da očekujemo sigurno više od 160.000 posjetitelja kroz 7 dana organizacije Ultra, ne samo tu u Splitu, nego i na Braču, Hvaru i Visu. No, lokacija festivala oduševila je organizatore. Park Mladeži je prostor koji će nam omogućiti da organiziramo Ultra Europe na način da svaki fan doživi festival. Pojud je jedan prekrasan stadion, sigurno meni je jedan najdraži u svijetu i imao jako sad je povijest u Splitu što tiče u Pojudu, ali isto tako je Pojud imao svoju ograničenost što tiče i veličine i sami struktura Pojuda. Tu na Park Mladeži imamo otvoreni prostor, prostor koji je 15.000 kvadrata veći nego što je Pojud. Imamo jedna livada veličine 3 nogometne igralište, gdje imamo prirodnu travu, zelenilo. To, nažalost, na Pojudu nismo imali i to je jedan veliki dio festivalskog iskustva. Tu na Park Mladeži čovjek će moći i naruči pivu, popi pivu na travu sa prijateljima, sjest i još i pogledati main stage. Takvo iskustvo nismo imali na Pojudu, a Park Mladeži će to omogućiti. Biće ovo zasigurno još jedna ultra za pamćenje sa svom potrebnom infrastrukturom. Ultra Europe ove godine ima 4 pozornice, znači imamo main stage, nikad veći, 80 metara širine, 16 metara visine, to je ono veličine jedne zgrade od 4 kata i mislim da 1500 kvadrata LED ekrana će napraviti svakako jednu produkciju neviđenu na ovim prostorima. Ovaj stage je najveći kad postavljen u regiji, ne samo u Hrvatskoj nego u regiji i mislim što tiče produkcijski da će Ultra Europe ove godine biti jedan veći nivo. Poseban spektakl najavljen je za posljednji dan festivala. Naš headliner Swishers Mafia ima ukupno 8 nastupa u cijelom svijetu. Swishers Mafia nije nastupao 5 godina, prvi put se vratio prošle godine u Miami na Ultru. Oni će nastupati tu u nedjelju na večer. Za njih smo pripremili poslovnu produkciju, znači imamo petak i subota jedna produkcija, u nedjelju potpuno nova produkcija i to produkcija neviđena. Nešto što mogu potvrditi sada je da u 2 dana vatrometa koje ćemo organizirati u petak i subotu, toliko ćemo ispucati u sat i pol vremena u vrijeme Swishers Mafia. Tako da svi oni koji su dolaze ovaj vikend, nedjelja je sigurno dan kad želite tu biti i doživiti i Swishers Mafia i sve što smo pripremili uz njim. U 3 dana na Splitskoj Ultri nastupit će oko 300 izvođača. Splitom se upravlja stihijski i ova gradska vlast na čelu s Androm Krstulovićem Oparom treba odstupiti, poručili su splitski SDP-ovci. HDZ sustavno devastira Split. Postali smo privremeni grad sa privremenim rješenjima, te smo se sveli na razinu da smo postali zabavište za ljude iz drugih gradova, a sve to je rezultat vladajuće stranke u Splitu, poručili su iz SDP-a. Vidimo na primjeru Marijana kako gradska vlast radi loše i nije u stanju na vrijeme i po pravilima struke i po zakonu provesti niti jednu srednje složenu operaciju, znači spasiti Marijan od potkornjaka. U ovom slučaju umjesto spašavanja Marijana od potkornjaka trebamo spašavati Marijan od gradonačelnika Andre Krstulovića Opare i njegovih ljudi. Tvrde kako vlast forsira sa privremenim rješenjima i to uglavnom neuspjelim. Tipa rotori, takozvani rotori pitari, vidjeli smo ovu blamažu sa metrom kojim se nitko ne vozi i pitamo se u kojem to smjeru grad ide, odnosno može li gore. I nažalost, jedno od rijetkih pitanja na koja ova gradska vlast može odgovoriti pozitivno je na pitanje može li gore. Nažalost, može.
Ko turist ističe kako jedino što vladajuća stranka radi sustavno je to da uništava Split. Umjesto najavljene strategije razvoja Splita i promjene GUP-a, sukladno tome, odnosno donošenja novog GUP-a i jednog razvojnog zamaha grada što su obećavali, dobili smo isključivo improvizaciju, stihiju i zato su nas i nazivali Afrika sa strujom, odnosno u ovom slučaju imamo Split s oparom. Dakle, na svim razinama, od one taktičke i operativne do strateške razine, imamo tešku blamažu, imamo nazadovanje Splita. A blamažu i nazadovanje Splita SDP-ovci vide i u obrazovanju te predškolskom odgoju. Trebam napomenuti da je parola gradonačelnika bila Split za sve. Bila je Split za sve, ali nije baš za roditelje i djecu neupisane djece u vrtiće. 280 djece je ostalo neupisane u vrtiće. Djeca koja idu u osnovnu školu Mejaši sa Kile moraju prolaziti neasfaltiranim putevima da bi došli do svoje osmoljetke. A kad dođu u svoju osmoljetku nalaze se u školi koja radi u tri smjene, koja ima preko 900 učenika. Zanima nas što misli gradonačelnik Krstulović Opara napraviti po tom pitanju. Kada će se početi graditi škola na Kili? Kad će ta škola biti završena? Osvrnili su se i na kulturnu baštinu grada Splita. Ono na što upozoravamo od početka mandata gradonačelnika Andre Krstulovića Opare je njegov zaista apsolutno neprimjeren odnos prema splitskoj kulturi, pogotovo stoga što on dolazi iz kulturnog miljeja i ako smo nekoga očekivali da će spasiti devastaciju splitske kulture, splitske baštine, očekivali smo to od njega. Nažalost, dvije godine poslije, umjesto spasa i čuvanja splitskih neprocjenjivih kulturnih vrijednosti, svjedočimo suprotno. Kačić Bartulović, gradonačelniku devastaciju kulture, vidi u nerješavanju tri ključna problema. Prvi je uprava Zlatnih vrata. Svjedočili smo eklatantnom primjeru kako je stranačka iskaznica bez stručnih kriterija puno važnija od očitih rezultata koje je imala bivša ravnateljica. Drugi primjer nam je knjižara Morpurgo, također obećanje gradonačelnika da će riješiti taj problem, jer podsjetit ću, radi se o drugoj svjetskoj knjižari koja nije mijenjala svoje mjesto od otvaranja. I treće, kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo, i ne samo ono, ali posebno Jedinstvo, su opet lošim upravljanjem grada i nerješavanjem prostora u kojem su bili do sada podstanari u nekad gradskom prostoru. Iz SDP-a smatraju kako će se neplanirano i stihijsko vođenje grada nastaviti i dalje, te jedino rješenje problema vide u odstupanju trenutačne vlasti sa svoje funkcije. Na groblju Potočarima danas je sahranjeno još 33 žrtava genocida u Srebrenici, 24 godine nakon smaknuća. Njihovi posmrtni ostaci položeni su u zone 6610 žrtava na ovome memorijalnom groblju. U identifikacijskom centru Tuzli još je više od 140 identificiranih, ali uglavnom zbog nepotpunosti posmrtnih ostataka obitelji se nisu odlučile za njihov ukop. Za još 1000 žrtava genocida u Srebrenici i dalje se traga. Ovog stravičnog genocida svake godine posebnim mimohodom središtem grada prisjete se i Splićani. Posmrtni ostaci žrtava genocida u Srebrenici pronađeni su na oko 150 različitih lokacija, od čega je više od 70 masovnih grobnica. Trebala bih imati 29, ali sam ubijena i od tada je vrijeme za mene stalo. Najmlađa do sada ukopana žrtva u Potočarima je novorođenče djevojčica Fatima Muhić, a najstarija Šaha Izmirlić, rođena 1901. godine. I moj babo je tu. Stradanje Srebreničana u genocidu koji je počinjen u tom području je za nas Bošnjake, a mislim i za općenito za ljude, to je nešto što je prvo neshvatljivo, a druga stvar nešto što se nikad ne smije zaboraviti. Ako to uđe u neki dio zaborava, onda bojimo se da bi se to moglo relativiziranjem i ponoviti. Sudionici mimohoda kojeg su organizirale bošnjačke udruge sa splitskog područja nosili su višemetarski transparent s natpisom Mimohod 8372, 24 godine, ne zaboravi Srebrenicu, kojim se prisjeća na 8372 žrtve genocida. Svake godine u splitskom mimohodu sve više sudionika.
i otići će. Od svake godine to sve više i više. Narod, odnosno stanovnici grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije su dosta senzibilizirani na temu općenito stradanja slabijih, stradanja ljudi, pogotovo djece, žena, staraca. Tako da mi i ove godine, znači pored ovih manifestacija što radimo u vrijeme obilježavanja dana sjećanja na Srebrenicu, u 9. i u 10. mjesec organiziramo konvoj mladih iz Republike Hrvatske i Slovenije, gdje mi naše sugrađane, omladinu, znači ne samo Bošnjake nego i druge stanovnike, odvedemo tamo da vide iz prve ruke što se kaže općenito koliko je to i šta je to, šta se to tamo dogodilo. Mirkić Bajro Behadi, Pusić Husein Murabi. Pa evo, danas smo ovdje 24 godine nakon jednog doista stravičnog genocida u Europi nezabilježenog. Mi Hrvati smo imali jedan sličan takav u Vukovaru i normalno je da evo sjećajući se ovoga masakra u Srebrenici sjećamo se i Vukovara i svih žrtava diljem Europe, svih nevinih žrtava jednog doista monstruoznog zločina. Ne smijemo zaboraviti što ljudi su spremni napraviti ljudima u ime nekakvih svojih ideja i moramo se sjetiti, i barem mi u Hrvatskoj to možemo razumjeti, jer smo također doživjeli stravičan rat i velika stradanja od Vukovara do Škabrnje i svih ostalih mjesta koja su zahvaćena ratom, i mislim kako mi zapravo i najbolje možemo razumjeti ovaj zločin u Bosni i Hercegovini i kako mi zapravo možemo poslati najbolju poruku kako se ovakve stvari nikad ne smije ponoviti, kako ovakve stvari i ovakvo zlo čovjek čovjeku nikad više ne smije raditi. Vidimo i danas da se uvijek nekako duhovi uznemire, ali važno je sjećati se, pogotovo da mlade generacije vide što se desilo prije 24 godine i što je ljudskom umu jednostavno nedokučivo, jedan zločin koji je opomena svima da moramo ovdje na ovom prostoru Bogom danom živjeti u slozi i ljubavi, a nikako da se mrzimo. Ocjenjujemo polovičnim i privremenim rješenjem ministra mora, prometa i infrastrukture Olega Butkovića da se besplatni trajektni prijevoz za djecu s teškoćama u razvoju sa svih hrvatskih otoka osigura vladinim zaključkom o davanju preporuke brodarima za privremeno odobrenje besplatnog prijevoza za pojedine kategorije osoba s invaliditetom na današnjoj sjednici, i to do donošenja cjelovitih izmjena zakona o linijskom i povremenom obalnom prometu, poručili su iz udruge Brački pupoljci. Prema njima jedino dugoročno kvalitetno rješenje bilo bi da se odmah i po hitnoj proceduri izmijeni taj jedan jedini članak 47. navedenog zakona kojim bi se ovo pravo lako omogućilo. Neovisno o tome što će se vladinim zaključkom osigurati besplatni trajektni prijevoz, i dalje ćemo pažljivo pratiti rad Vlade i Sabora po ovome pitanju te inzistirati na implementaciji naših zahtjeva u cjelovite izmjene zakona kako dostojanstven život i odlasci otočke djece s teškoćama u razvoju na terapije na kopno više nikada ne bi došlo u pitanje, što je među ostalim u današnjem priopćenju Bračkih pupoljaka. Klišani su i ove godine pripremili bogato kulturno ljeto. Red glazbe, red plesa, red scenskih nastupa i red nezaobilazne spize najbolji su recept za zabavu. Ovogodišnje Kliško kulturno ljeto započelo je ribarskom feštom ispred Doma kulture na Kliskosi. Za glazbu, ali i za ribu, pobrinuli su se članovi kulturno-umjetničkog društva Kliskosa. Poseban kuriozitet ove večeri bio je nastup najmlađih članova udruge glazbenika koji su po prvi puta javno zasvirali. To su dica iz prvog i drugog razreda. Oni su večeras na udaraljkama i još dva instrumenta što sviraju. Primijećet ćete i kad počnemo svirati. Večeras sam svirati 4-5 dalmatinskih pisama, a ujedno ovo je večeras otvorenje Kliškog ljeta koji započima sa ribarskom večeri koju naše društvo organizira već šestu godinu za redom. Uz pomoć prijatelja glazbe i dobrih donatora i općine Klis. Ovo je bila prigoda i da se zahvali onima bez kojih ribarske fešte na Klisu ne bi ni bilo.
Pa ti ja bi se ovim putem zahvaliti ljudima koji nam donijaju ribu već 6. godinu za redom. Gospodin Veljko, Listeš, Mario, Krolo i još jedna firma koju ne smijem spomenuti. Ribe je bilo u izobilju i ne samo srdele. Koje ribe ima? Ima li komarče? Ima lubina, ima komarče, ima pastrve, ima srdele. A koliko ste toga spremile? Hoće biti dosta? 50 kilo. 50 kilo. Mi ćemo na mjesto sutra, pa ona, danas riba mukte. Kako je riba? Super. Super je riba i super je sve. Kako se zabavljate večeras? Super. Kao naše mjesto. Jeste bili i prošle godine? Svake godine. A sve bolje i bolje? A je. Ako mi sami nećemo to uljepšati, ko će nam? Noglo. Riba je odlična. Jeste bili i prošle godine? Je. Svaku godinu. Ne radi ribe, nego radi fešte. Riba je usputno. Lijepo, zabavno. Trebalo bi malo više puta. Jeste bili i dosadašnji godine? Svake godine. A njoj će se mještani ovdje. Bude li stranih posjetitelja? Bude dosta. A vidite, večeras to ste svitat, veselo je, zabavno, a malo ćemo se zabaviti do ponoć pa ćemo i spavati. Debi na ribarskoj večeri kao član Kuda Mosor imao je Duje Perković. Ovo je moj prvi nastup na ribarskoj večeri. Šta sviraš? A sviram veliki bubanj, bome velik. A kako su tekle pripreme, je li bilo naporno? A nije baš naporno. Jeste puno vježbali? Ne. Ukoliko ste propustili otvaranje, još uvijek stignete uživati u programu Kliškog kulturnog ljeta koje završava 30. kolovoza putopisnim predavanjem Stipe Božića. U petak započinju Dan Alke Velike Gospe, manifestacija koja će trajati do 31. kolovoza. Tijekom 50 dana Sinjani i njihovi gosti uživat će u bogatoj ponudi kulturnih i sportskih događanja ovoga ljeta. Otvorenje je predviđeno u 20 sati 30 minuta na Trgu kralja Tomislava, gdje će gradonačelnica podignuti službenu zastavu Dan Alke Velike Gospe uz nastup sinjskih mažoretkinje gradske glazbe Sinj, nakon čega slijedi predstava Sinjska nevista u izvedbi sinjskog pučkog kazališta u dvorištu Alkarski dvora. 304. Sinjska alka trči se 4. kolovoza, dok su 2. i 3. kolovoza predviđeni za Baru i Čoju. Slijede i sportske minute koje je pripremio kolega Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima Mreže TV Split. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija ostala je bez svjetskog prvenstva koje se krajem godine održava u Japanu. Iako izuzetno mlada ekipa, naše su rukometašice uspjele izboriti dodatne kvalifikacije protiv Njemačke, u kojima su dva susreta na kraju bolje ipak bile Njemice. U sljedećim minutama donosimo osvrt naših reprezentativki na dodatne kvalifikacije. Nakon što je u prvoj utakmici u Koprivnici bilo neriješeno 24-24, naše su reprezentativke uzvrat u Njemačkoj poražene rezultatom 25-21, te su tako ostale bez nastupa na svjetskom prvenstvu. Dobili smo jakog protivnika, Njemice su jako dobra ekipa i nije se očekivalo od nas puno zato što smo mlada ekipa i sve starije cure su otišle. Međutim, tu prvu utakmicu smo iznenadile i odigrale smo X. I onda su svi bili prezadovoljni jer to je bilo iznad očekivanja, i međutim tamo u Njemačkoj nije nam išlo sve za rukom i izgubili smo 4 razlike. Što je možda nedostajalo u ovoj drugoj ili ovoj prvoj utakmici da se slavi? Pa ne znam, mislim da nedostaje šut izvana jer trenutno su nam dvije vanjske šuterice ozlijeđene i mi smo više manje sve male i mislim da nam je to najviše nedostajalo. Iza branice Nenada Šoštarića cijeli su dvoboj u Njemačkoj lovile rezultatski zaostatak. 7 minuta prije kraja stigle su nam samo 2 gola minusa, no snage za potpuni preokret nije bilo. Na početku su Njemice odmah u startu u prvih 10 minuta napravile razliku i mi smo cijelu utakmicu tu razliku pokušavale stići. U jednom trenutku na kraju, možda 50. minuta, smo došli na 1 ili 2 razlike, ali nismo uspjeli, nismo imali više. Velika je to potrošnja. Velika je potrošnja, ono, lakše je kad vodiš, teže je kad stižeš. Tako da,
eto, šteta, bilo mi je, stvarno mi je žao zato što smo bile blizu i ja sam imala veliku želju ići u Japan, ali eto, valjda, čekat ćemo neki drugi Japan. Pred rukometnu žensku reprezentaciju Hrvatske uskoro dolaze i novi izazovi. Sada imamo kvalifikacije za europsko prvenstvo i prvo okupljanje nam je sad kraj 9. mjeseca. U grupi smo sa Islandom, Francuskom i Turskom i eto, tražimo prolaz tu na europskom. Igramo u 9. mjesecu utakmicu sa Turskom i s Islandom, u 3. mjesec 2 utakmice s Francuskom i u kraj 5. početak 6. opet Turska i Island. A nadam se da ćemo proći, mislim, nije nadam se, nego moramo, definitivno mislim da nakon Francuske, jer one su i svjetske europske prvakinje, da je naše drugo mjesto u skupini, ali treba puno igrati, puno raditi do tada da bi se to prošlo. Može li tko od ovih onda iznenaditi pa vas tu malo zaustaviti na tom putu ili ipak? Pa mislim, danas svi znaju igrati rukomet, svi treniraju, svi imaju kvalitetne igrače, nije to baš ko prije, nije ni favorit, više nije favorit uvijek. Evo i protiv, recimo sad, Njemice su bile veliki favorit protiv nas, pa je bilo jedva. Pa mislim da će nam možda biti sa Turskom teško u Turskoj, zato što Turska liga se stvarno iz godine u godinu pojačava i dosta je naših cura išlo doli, igralo, imaju dobre mlade uzraste, imaju dobre škole. Tako da mislim da Turska je isto konkurentna. Ako sve dobro prođe u kvalifikacijama i zaobiđu nas ozljede, naše ćemo rukometašice vjerojatno gledati na europskom prvenstvu. I dalje ostajemo uz rukomet. Naime, Upravni odbor Hrvatskog rukometnog saveza odlučio je osloboditi klubove od plaćanja kotizacija za natjecanje u sljedeće dvije sezone. Kao što je najavio predsjednik Hrvatskog rukometnog saveza Tomislav Grahovac na izbornoj skupštini u Zadru, ta odluka donesena je zbog sve teže financijske situacije klubova. Besplatno će tako nastupati klubovi u svim natjecanjima pod okriljem saveza. Premijer liga, prva liga rukometašica, prve muške lige, sve druge liga rukometašica i rukometaša, prve kadetske i mlade kadetske lige djevojčica i dječaka, te lige djevojčica A. Nogometni klub Solin krenuo je s pripremama za novu sezonu. Trener Boris Pavić i njegovi suradnici Ivan Bilonić i Hrvoje Višić odradili su prve treninge uoči nove sezone. Bilonić je kondicijski trener, novo staro lice, dijete Solina, gdje je i završio nogometnu karijeru. Vratare će i dalje trenirati Višić. Pavić u novu sezonu kreće s potpuno izmijenjenim sastavom. Na raspolaganju više nema Mastelića, Guća, Jelića, Pavlinovića, Mrkovića, Bauka, Čurića, Tomaša, Baradu i Krajinu. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama jer slijedi vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.